Da li poznaješ sebe? Ko si ti bez svoje kralježnice? Ako ne znaš osnovne principe kako funkcionira tvoj vrat, da bi taj vrat bio spojen sa zdjelicom i nerazdvojni su, ako to nije jasno u potpunosti kako možeš osloboditi kod kuće svoj vlastiti vrat kroz istezanja i vježbe snage za stabilnost vrata i kako će ti to pomoći da budeš čak i bolji komunikator i da štitnjača tvoja žljezda bude u boljem balansu. Njena funkcija da ubrza i uspori metabolizam ovisi isto tako o mišićnom koštanom zdravlju tog dijela, tvog tijela. I vrat je najuticajniji, a glavni neki kontrolni centar, zapravo vaš želudac na neki način isto je kontrolni centar, kontrolira vas da idete i krećete se u potragu za hranom, ali viši kontrolni centar bi bilo od želuca neke sile, na primjer kao što su sluh, da reagirate, vid, da vidite hranu, ako je ne vidite ne možete ni naći, tako da oči su malo bitnije od želuca. Što se tiče hijerarhije gdje tijelo raspodjeluje energiju. I sad kad gledamo, znači vidimo da hijerarhija postoji, nešto je iznad, nešto je ispod. I to najviše iznad će biti vaš cervikalni disk, atlas C1, C2, C3, C4, ti prvi diskovi, gornja cervikalna kralježnica će biti najutjecajnija u cijeloj kralježnici. Zato se brinemo za zdravlje vrata i zato u mom programu krećemo od vrata da bi sredili cijeli vaš mišićno-skeletni sustav. Ako vas to zanima, želite da vam pomognem, bukirajte svoj besplatni konzultacijski poziv i možete to napraviti na www.donjaleđa.com. Iskoristite svoje besplatne konzultacije i vidimo se tamo.